A sad ćemo do Brisela, onda nas u Europskom parlamentu čeka zastupnik SDP-a, SND-a, Tonino Picula. Dobar dan, dobrodošli gospodine Picula. Dobar dan, hvala na pozivu. Pretpostavljam da ste pratili ovotjedni posjet crnogorskog predsjednika Hrvatskoj, to je njegov prvi posjet nekoj zemlji Europske unije. Razgovaralo se o otvorenim pitanjima između Hrvatske i Crne Gore, ali i o situaciji u Crnoj Gori s obzirom na probleme pri sastavljanju nove vlade. Čini li vam se iz riječi Jakova Milatovića i onoga što gledamo posljednjih dana da je to blizu, dakle da Crna Gora dobije vladu? Prije svega treba pozdraviti dolazak crnogorskog predsjednika Milatovića Hrvatskoj. Dobro je da ste podsjetili u svom pitanju da je Hrvatska jedina članica Europske unije s kojom Crna Gora i graniči. To u svakom slučaju je jasan znak da Crna Gora prije svega očekuje od Hrvatske da je kao i do sada pomaže na njezinom europskom putu, ali naravno, najviše ovisi taj europski put onome što će se događati u samoj Crnoj Gori. Kao što svi poznavatelji političkih prilika znaju, u posljednje 3 godine gotovo da nije bilo nekog napretka u procesu pregovaranja Podgorice i Brisela zbog unutrašnja političkih previranja u samoj Crnogori. Ona je ove godine doista kompletirala svoju unutrašnju političku, ja bih rekao, arhitekturu. Održani su najprije lokalni, onda predsjednički i nedavno i parlamentarni izbori. Prema tome, sada je prije svega na čimbenicima u samoj Crnoj Gori da što prije formiraju novu vladu koja bi praktički odblokirala ne samo pristup pregovore, nego prije svega počela raditi sve ono što je potrebno za boljitak građana Crne Gore. Po zadnjim informacijama, mandatar gospodin Spajić ima osiguranu većinu za formiranje svoje vlade. Ona vjerojatno neće biti onakva kako su možda oni na početku procesa planirali, koja bi mi osigurala možda i nešto uvjerljiviju podršku za ozbiljne zahvate u svem onome što treba u Crnoj Gori mijenjati. Međutim, ima natpolovičnu potporu. Pitanje sad naravno hoće li ta vlada za početak uspjeti izbjeći sve one greške s kojim su se suočavale vlade u zadnje 3 godine, hoće li doista ona predstavljati neku vrstu novuma ili će zapravo s formiranjem te vlade biti nastavljen onaj kontinuitet sukobljavanja ne samo između oporbe i vladajuće većine, nego prije svega unutar vladajuće većine. Mi očekujemo naravno da se to ne ponovi, nego da doista Crna Gora iskoristi vrijeme kojeg nema više puno, jer mandat Europskog parlamenta i komisije uskoro prestaje, kako bi Crna Gora doista potvrdila ono što mi govorimo, ali nažalost to se sve manje potvrđivalo u praksi, da predvodi politiku proširenja na Zapadnom Balkanu. A može li se to, gospodine Picula, dogoditi s obzirom na sada različite stavove, očito unutar istoga pokreta pobjedničkog, mislim na pokret iz kojeg dolaze i predsjednik i odabrani mandatar. Evo, Jakov Milatović je i u Zagrebu ponovio da su njegova očekivanja da to bude šira koalicija, misleći pritom i na ove dijelove te takozvane proruske, prosrpske fronte u Crnoj Gori. Kaže da je to bitno zbog toga da se mogu napraviti prave i dublje reforme i da Crna Gora dobije stabilnu vladu. Zato sam i u odgovoru na vaše prvo pitanje izrazio stanovitu rezerviranost, jer bi doista volio da nova crnogorska vlada pokuša izbjeći sve ona unutarnja sukobljavanja koja su karakterizirala praktički sve vlade nakon 30. kolovoza 2020. godine. Radilo se tada ne samo o koaliciji na vlasti, nego o koaliciji unutar koalicije. I bilo bi doista loše ponavljati tu nedavnu prošlost, kao što vidimo, iako su dio iste političke opcije, Pokret Europa sad i predsjednik države i mandatar za sastavljanje vlade, su pokazali u ovom postupku pregovora o novoj crnogorskoj vladi ipak neka doista različita stajališta kako bi ta vlada trebala izgledati. Da li zapravo Crnu Goru nakon formiranja vlade čeka neka vrsta manje ili više tvrde kohabitacije, to ostaje da se vidi. Da.
Koliko tu utjeca ima Srbija na ta događanja, a koliko Zapad, mislim tu i na SAD i na Evropsku uniju. Evo sad i predsjednik Republike Hrvatske, Milanović, Milatović u Zagrebu kaže nije sve što dolazi iz Brisela dobro, treba znati nekad napraviti stvari i sam. Crnogorci moraju sami odlučiti što žele. Prema kontinuiranim ispitivanjima javnog mnijenja, vrlo visok postotak crnogorskih građana, između 75 i 80%, želi svoju zemlju vidjeti u članstvu Europske unije. Nijedna politička opcija u Crnoj Gori nema tu vrstu potpore i u onoj mjeri u kojoj oni budu realizirali tu želju crnogorskih građana, ja vjerujem da će ona biti realnija. Naravno, Crna Gora se želi priključiti Europskoj uniji, Crna Gora mora poštovati određene pregovaračke uzuse. Dobro je poznato što se očekuje od Crne Gore kako bi se priključila jednog dana Europskoj uniji i mislim da tu nema nikakvog razlikovanja između Washingtona i Brisela. Svi računaju da će Crna Gora i kao članica NATO saveza i kao kandidatkinja koja u najvećoj mogućoj mjeri usaglašava svoju vanjsku i sigurnosnu politiku sa Europskom unijom nastaviti tim putem. Svako odstupanje od toga predstavljalo bi dodatno opterećenje samim pregovorima. Ja sam siguran da Hrvatska ima prije svega nacionalni interes da takva Crna Gora proeuropski orijentirana nastavi svoj put prema članstvu u Europskoj uniji. Naravno, ima i onih koji to i ne žele i unutar same Crne Gore, ali ima i onih vjerojatno izvan Crne Gore koji bi usporili taj put ili njezin put prema Briselu opteretili nekim svojim nacionalnim partikularnim interesima i tu svakako srbijanski predsjednik Vučić ne oklijeva da izrazi svoje negodovanje crnogorskim putom. On je ne samo kazao da su Srbi u Crnoj Gori manje više ugroženi, da im se onemogućuje da imaju svoje političke predstavnike. Neki kompariraju naravno poziciju Srba u Crnoj Gori sa pozicijom Albanaca u Sjevernoj Makedoniji. Uvijek će se naći razlog jer neovisna, proeuropski orijentirana Crna Gora ne odgovara prije svega Vučiću koji artikulira svoje vanjsko-političke interese često nasuprot onome što bi doista htjeli u Briselu i Washingtonu, a to je Zapadni Balkan koji postupno ali stalno napreduje prema članstvu Unije. Hoće li u sastavu nove vlade ovisiti izvješće o napretku koje je već u Europskom parlamentu koje ste poslali, odnosno kako će ono biti izglasano ili kakvu potporu dobiti? Pa kao izvjestitelj Europskog parlamenta za Crnu Goru mi još uvijek razgovaramo na našem izvještaju, odnosno rezoluciji o izvještaju Europske komisije o stanju Crne Gore za prošlu godinu. I tu ćemo naravno obuhvatiti sve ono što se dogodilo, što je relevantno zapravo za crnogorski put u Europsku uniju. Međutim, ono što svi očekujemo jest novo izvješće Europske komisije o stanju u državama kandidatkinjama za članstvo u Europsku uniju, a njih je ove godine premijerno jako puno. Njih je čak 10 jer je zapadno-balkanskim državama priključen i jedan broj država istočnog partnerstva, Ukrajina i Moldavija prije svega, i tu je naravno i Gruzija. Tako da ćemo imati jako puno posla u listopadu kako bi dali jednu zbirnu ocjenu, ali pojedinačno po svakoj zemlji, gdje je zapravo proces proširenja, koje su mu prepreke i čemu se možemo nadati. Spomenuli ste više puta Brisel, proširenje, Europsku uniju. Može li i koliko to biti taj dio ove priče o mrkvi i batini, ta mrkva za zemlje Zapadnog Balkana, s obzirom na to koliko sve ovo skupa traje? Charles Michel, predsjednik Europskog vijeća, na Bledskom forumu je rekao da treba do 2030. omogućiti da se Unija proširi, ali tu su odmah došli signali da na tako nešto države članice neće pristati na neku takvu obvezu.
Charles Michel je zapravo iznio jednu viziju, vjerojatno motiviran dosadašnjim razvojem stvari, ali apsolutno i činjenicom da je nakon prošle godine, dakle 2022. kada je doista došlo do određene obnove zanimanja za politiku proširenja, znamo iz geopolitičkih razloga i agresije Putina na Ukrajinu, ipak ove godine je ponovo na neki način politika proširenja zastala. Zastala iz dosta razloga. Prije svega postoji još uvijek jedan značajan otpor proširenju u mnogim utjecajnim članicama Europske unije koje zagovaraju da Unija prije svega mora poboljšati unutarnje stanje, odnosno mora promijeniti što u vlastitom unutarnjem funkcioniranju kako bi bila spremna za nove članice. Ali jednako tako nije dolazilo ni previše dobrih vijesti od strane zemalja kandidatkinja koji uporno ne uspijevaju riješiti svoje unutarnje probleme, ali i bilateralne odnosi između njih nisu nešto što ohrabruje nas zagovornike proširenja. Na kraju krajeva govorimo zapravo o vremenu toliko prisutnih blokada unutar saveza kako Europske unije tako i NATO-a, jer jedan broj država doista svoje neriješene bilateralne sporove s nekim zemljama kandidatkinjama koristi kako bi ih blokiralo. Ali to isto radi recimo jedna Mađarska unutar Europske unije koja još na primjer nije ratificirala dokument kojim bi Švedska ušla u sastav NATO-a. Orban navodno čeka Erdogana. Jednako tako Mađarska blokira i pomoć Europske unije Ukrajini, ali evo sad da vidimo naravno da još uvijek nije riješen problem blokiranja Bugarske prema Sjevernoj Makedoniji, a na obzoru je novi problem. Naime, evo sada tinja, nadam se da se neće razbuktati problem između Grčke i Albanije. Dakle, politika proširenja je pod novim pritiskom i iz ove perspektive koju ja vidim, mislim da godina 2030. je možda neki dobro došao okvir, s tim da želim napomenuti da u dokumentu kojeg sam ja inicirao u Europskom parlamentu, a riječ je o preporukama za strategiju novog proširenja Europske unije, mi smo također koristili 2030. godinu, ali ne kao godinu u kojoj bi sve bilo spremno za novo proširenje, nego prije svega smo kazali da do te godine moraju biti zaključeni svi aktualni tekući pregovori o proširenju. Vidjet ćemo zapravo što će nam donijeti razvoj situacije. Rekli bismo onda da će Hrvatska još dugo ostati najmlađom članicom, a stara je već 10 godina u tom članstvu. Gospodine Picula, prebacimo se na BiH. Koliko je realno da počnu pregovori s BiH do kraja godine s obzirom na događanja u toj državi? Nešto na tom tragu je rekao ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman nakon ovog sastanka u Toledu. Pa doista, Bosna i Hercegovina je država koja je uvijek obilježena proturječnim političkim procesima. S jedne strane, doista treba pozdraviti jedan napredak u usuglašavanju oko nekih važnih reformi, pitanja naravno pravosuđa, zakona o sudbenom i tužilačkom vijeću slijedi, ko što svi znamo, i zakon o sudovima. Naravno, bit će znatno teže, kompliciranije dogovoriti novi izborni zakon, ali se ipak u Bosni i Hercegovini radi već neko vrijeme. Međutim, s druge strane, imate notornog Milorada Dodiga, koji se i po zadnjim potezima doista deklarira kao puki suputnik tog bosansko-hercegovačkog puta prema Europskoj uniji, jer on doista čini sve, ne samo da govori, nego i radi, kako bi zapravo doveo u pitanje postojanje same Bosne i Hercegovine, a kamoli njezin europski put. Dakle, između tih dviju kontroverzi Bosna i Hercegovina mora naći svoj put. Ona očito teško apsorbira svoju dejtonsku sadašnjost, a neće lako zapravo konzumirati ni ono što je potrebno da bi živjela europsku budućnost. A može li te budućnosti biti uz Dodika? Evo sad najnovija vijest, jučer je dao intervju u federalnoj televiziji pa je rekao da onog trenutka kada Christian Schmidt, visoki predstavnik, donese zakon o državnoj imovini, će Republika Srpska proglasiti samostalnost. Je li to prijetnja praznom puškom ili...
Pa Milorad Dodik je više puta do sada došao do, recimo to tako, crvene linije koja bi ga doista mogla isključiti iz političkog života iz Bosne i Hercegovine, ali to se nije dogodilo, iako je pod sankcijama i Ujedinjene Kraljevine i Sjedinjenih Američkih Država. Treba jasno kazati da u Europsku uniju jednog dana neće ući samo jedan entitet Bosne i Hercegovine, ne može na primjer ući samo Federacija Bosne i Hercegovine, mora ući cijela država, ali dogod je Milorad Dodig alfa i omega u drugom entitetu u Republici Srpskoj, doista ćemo imati možda ovu situaciju jedan korak napred, možda korak dva unazad. Dakle, riječ je o tome da se na Bosni i Hercegovini testira odlučnost i međunarodne zajednice koja doista pomaže Bosni i Hercegovini, ali ne može okretati glavu od ovako destruktivnog ponašanja koji prijeti da anulira sve ono što se dobro radi u Bosni i Hercegovini i prije svega što očekuju od svojih vlasti građani Bosni i Hercegovine. I na kraju još se osvrnimo na jedno pitanje unutarnje političko u Hrvatskoj. Bili ste ministar vanjskih poslova od 2000. godine. Kako vaše vrijeme bilo raspoređivano osoblje u Ministarstvu vanjskih poslova po veleposlanstvima, mislim na imenovanja? Je li tu bio dogovor 50-50 između Ivice Račana pokojnog i predsjednika Stipe Mesića? Ja sam 2000. godine naravno suočen s potrebom da nova vlada vodi i novu proeuropsku aktivnu vanjsku politiku, poduzeo jednu dosta opsežnu reformu diplomatskog zastupanja Republike Hrvatske u svijetu. To naravno je bio i politički imperativ i u tome sam imao punu podršku ne samo naravno vlade čiji sam dio bio, nego i tadašnjeg predsjednika Republike gospodina Mesića, ali i Sabora čiju ulogu u ovom slučaju sigurno ne možemo zanemariti. Nikakav princip 50-50 tada nije zapravo bio meni nametan kao neka vrsta uvjeta s Pantovčaka. Sa predsjednikom Mesićem sam razgovarao, on je povremeno naravno imao i svoje preferencije. Često se naravno radilo o potpuno prihvatljivim prijedlozima i lako smo nalazili zajednički jezik kada je trebalo imenovati nove šefove misija u inozemstvu. A što vam se čini sada od ove situacije u Hrvatskoj? Dakle, već 3,5 godine praktički nema imenovanja, mnogima je istekao mandat, neki su i umrli u međuvremenu. Tko je tu u pravu, Pantovčak ili Markov trg? Ne bih rekao da je na gubitku Republika Hrvatska, jer sigurno da ova situacija nosi sa sobom i određenu reputacijsku štetu po percepciji Hrvatske u međunarodnim odnosima. Nije za sada riječ o nikakvim ozbiljnim blokadama, međutim očito da je ova blokada u imenovanjima novih veleposlanika, generalnih konzula, na neki način kolateralna žrtva loših odnosa između onih koji bi trebali sukreirati po hrvatskom ustavu hrvatsku vanjsku politiku, dakle riječ je o vladi i predsjedniku Republike. Kažem, za sada ne postoje neke vidljive poteškoće, ali sigurno da to na neki način onemogućava diplomatsku mrežu da normalno funkcionira, a s obzirom da Hrvatska ima ipak određene vanjsko-političke ambicije ili obveze, bila bi doista šteta ako bi se ova situacija nastavila i u prethodnom periodu. Ali je li to zaista važno, kao što kažu u vladi, dakle da se izaberu veleposlanici, jer je to predstavljanje države u inozemstvu, u pojedinoj državi, najviši predstavnik, ili zapravo nije toliko važno, kao što kaže na koncu predsjednik Republike, baš kad je bio crnogorski predsjednik, on kaže nešti ambasadora kao dogovora oko toga? Pa da to nije važno, da doista ljudi koji nas predstavljaju u inozemstvu ne bi trebali biti izvanredni i opunomoćeni po hrvatskom ustavu. Upravo predsjednik Republike konzumira svoju ovlast i on imenuje i opoziva šefove diplomatskih misija. Dakle, radi se o jednoj, ja bih rekao, najvišoj razini predstavljanja zemlje u drugim državama, u međunarodnim organizacijama i doista nitko nije napravio takvu reformu u bilo kojoj ozbiljnoj
državi članici Europske unije ili šire koji bi doveo u pitanje prije svega poziciju i ovlasti veleposlanika. Dakle, ja smatram da se radi o nečemu što nije sekundarni problem, nego o nečemu što doista svjedoči o zrelosti države koja onda mora naći načina da svoje vanjsko-političke interese, gospodarske, političke, na toj najvišoj razini zna predstaviti tamo gdje se to i mora napraviti. Hvala vam, gospodine Picula, što ste bili gost N1 studija u živo. Hvala i vama na pozivu.